Nevjera i vjera u 4 oka naslov je nove knjige Tončija Matulića. Masovna pojava nevjere nameće se kao znak vremena koji zahtijeva teološki osvrt. Možemo reći da mi danas živimo u vremenima masovnog praktičkog ateizma, čak i od strane onih koji se bez pardona deklariraju vjernicima, ponajprije mislimo naravno na kršćane. Dijalog vjere i nevjere u knjizi se pretvara u kritički razgovor, a potom i u otvorenu beskompromisnu polemiku. Knjiga se ne libi reći u kojem smjeru i na koji način bismo trebali uzeti vjeru i obnavljati se kao vjernici i obnavljati našu vjeru, što uvijek znači i obnavljati našu crkvu, što na neki način daje određene, nazovimo tako, medicinski terapijske smjernice. Nevjera i vjera katkad su lice i naličje života vjernika. U godini vjere to djelo Tončija Matulića raskrinkava lažne bogove materializma, komunizma, suvremene idolatrije, oholosti i nihilizma kako bi se prepoznalo pravo Božje lice. Dragulj barokne sakralne baštine, Požeška katedrale Sv.